Dobro večer, štovani gledatelji. Gledate emisiju Laku noć Hrvatska, nazvanu po zemlji u kojoj sam svratio slučajno na proputovanju između Indije i Kine. U Indiji sam se izvrsno proveo, jako je zanimljivo upoznati običaje tamošnjeg pučanstva i lokalnog življa. Više o tome moći ćete gledati u jednom od narednih izdanja mojih putopisa. No, vratimo se Hrvatskoj. Proživljavamo zadnje tople dane prije nego što zahladi, a tada ću se vjerojatno otisnuti prema Australiji. U međuvremenu pogledajmo kako zadnje tople dane provodi hrvatski predsjednik. Prilog našeg letećeg reportera. U jednom od hrvatskih ljetovališta hvatamo zadnje ovoljetne sunčeve zrake s našim predsjednikom Stipom Ražnjićem. Premda koristi zadnje dane svojega uobičajenog kratkog godišnjeg odmora, predsjednik Ražnjić je kao i uvijek zahvalan sugovornik za rasprave i o zbivanjima u zemlji i u svijetu. Gospodine predsjedniče, kako komentirate trenutačnu poziciju Republike Hrvatske u svijetu? Institucije. Smatrate li da naša zemlja ima pravilan pristup prema krizi u Gruziji i ruskoj ulozi u tome? Institucije. Moraju raditi. I za kraj ovog mini intervjua molim da mi kažete što će biti vaš prvi potez po povratku s godišnjeg. Institucije. Neka rade. Institucije. Gospodine predsjedniče, hvala vam na razgovoru. Zanimljivi i principijelni pogledi našeg predsjednika. Idemo mi dalje s ulomkom iz emisije Besmislice 21. stoljeća našega kolege Debilića. Štovani gledatelji, svima vama, pored vaših TV prijamnika, želim dobro večer. Besmislice 21. stoljeća, kao i obično, otvaraju najznačajnija pitanja i dvojbe našega društva sa našim gostima koji su sama krema hrvatskoga društva. Posebno mi je zadovoljstvo večeras redom pozdraviti našega premijera, doktora Ivu Salamandera. Dobro vam večer, premijeru, kako ste? Dobro večer, hvala na pitanju, dobro. Pozdravljam i našeg večerašnjeg drugog gosta, ministra znanosti, obrazovanja i športa, doktora Dragog Zamorca. Dobro vam večer. Dobra večer i iskoristit ću prigodu, premda me voditelj to nije upitao, da kažem da sam i ja dobro. Hvala. Naš treći gost je ministar kulture, Božo Nadbiškupić. Ministre, dobra večer. Dobra večer. Molim vas da nam odmah, na početku, nama, ovdje u studiju, ali i našim gledateljima te cjelokupnoj hrvatskoj javnosti, objasnite kako gledate na krizu u bračnim odnosima Sime i Antone Trgovac. Mislite li da je ona prolazna ili postoji opasnost od njezina širenja? Vlada Republike Hrvatske i ja osobno namjeravamo poduzeti sve neophodne mjere da bismo utvrdili punu istinu o tome pitanju koje, ako baš hoćete, zanima i nas u vladi. Ja mogu samo prenijeti svoju iskrenu nadu da se radi o prolaznoj krizi, te da će se već narednih dana odnosi u bračnom paru Trgovac normalizirati. Zahvaljujem, premijeru. Poslušajmo zajedno, znači vi, ja i cjelokupna hrvatska javnost, ali i ministar kulture, što Ministarstvo znanosti kani poduzeti u slučaju bračnog para Trgovac. Pa, moja ekipa u ministarstvu će ponajprije osigurati dostatne količine besplatnih udžbenika. Naš cilj je da obitelj Trgovac dobije dostatnu količinu besplatnih udžbenika kako bi mogli nastaviti svoju dosadašnju djelatnost bez obzira koja je njihova djelatnost i bez obzira što ne znam što govorim. Ministre Nadbiškupić, je li Ministarstvo kulture primjereno reagiralo u slučaju Trgovac? Pa, ministarstvo nije reagiralo, što je i naša praksa, kako u ovom, tako i u nizu sličnih slučajeva. Laku noć, Hrvatska. Ostatak ovog zanimljivog i nadasve korisnog dijaloga za budućnost naše zemlje moći ćete pogledati u emisiji kolege Debilića. Mi nastavljamo s javljanjem naše kolegice Slavke Brankice, koja je i dalje u Njujorku. Kolegice Brankice, što je novo u Njujorku? O čemu se ovih dana razgovara?
Dobar dan. Ovdje na East Riveru glavna tema gotovo svih diplomatskih razgovora, ali priča u kuloarima je situacija u domu obitelji Sime Antone Trgovac. Kako saznajemo, glavni tajnik Ujedinjenih naroda Bam Bam Bum zatražuje detaljno izvješće o stanju obitelji Sime i Antone Trgovac, te je rekao, citiram, da kriza u obitelji Trgovac može ugroziti stabilnost u svijetu i svjetski poredak. A kakav je stav Rusije? Rusija se za sad ne izjašnjava, no nije tajna da je spremna uložiti veto bude li bilo kakvih nasilnih poteza prema obitelji Trgovac. Zanimljivo je da upravo identičan prijedlog ima i američka strana. Brankice, zahvaljujem. Naravno da ni ovaj problem ne može proći bez zagrebačkog gradonačelnika Milana Banditića. Banditić je danas sazvao konferenciju za novinstvo, a što je bila glavna tema, saznaćemo od Joška Istinovića. Kao što se i očekivalo nakon najnovijih poskupljenja, prijevoznik kičničnih usluga, odvoza smeća, struje, vode i pričuve, gradonačelnik je sazvao tematsku konferenciju za novinstvo na kojoj je govorio o stanju obitelji Trgovac. On je, kaže, uvjeren da stanje i nije tako loše jer, kako je rekao, nema obitelji u Zagrebu koja ima razloga biti nezadovoljna, te je još jednom pozvao sve novinare da ne podliježu senzacionalizmu te da ne napuhuju krizu koja je, kako kaže, kao i sve krize u zagrebačkim obiteljima zapravo stvorena djelovanjem zlonamjernih medija koji naš glavni grad žele prikazati u lošem svjetlu. Uostalom, poslušajmo gradonačelnik Lokovu izjavu. Sa svojim sam suradnicima posjetil obitelj Trgovac i mogu potvrditi da su odnosi među njima fakat, kak bi rekel, idilični. Da nema niti govora o, kak bi rekel, nekakvoj krizi, na čemu se ovih dana inzistira u dijelu medija. S obzirom na značaj koji je ta, kak bi rekel, obitelj ima u našoj zemlji, a samim time i u našem lepom gradu. Ne? Jasno je da smo zainteresirani da se stane, da stanje, naime među trgovcima, i dalje bude, pa, idilično. Laku noć, Hrvatska. Hvala i gradonačelniku. Blok obitelji Trgovac zaključit ćemo kratkom izjavom našeg predsjednika o istoj temi. Neka rade institucije! Zahvaljujemo i predsjedniku. A sada predlažem da svi zajedno pogledamo ulomak iz prvog izdanja novog ciklusa naše najpoznatije emisije Pritvoreno. Emisiju ponovno vodi na opće oduševljenje, a ponajviše svoje, Kloferka Nofak Spržić. Dobar vam večer, dragi gledatelji, dobro nam došli u još jedno izdanje Laku noć Hrvatska. Večera smo se odlučili ne ići s jednom temom, dakle ne obrađivati samo jednu moguću temu o stvarima koje nas sve skupa zanimaju, kao što je primjerice kriza obitelji Trgovaca, nego ćemo se baviti fenomenima, ali kroz priču o ljudima, dakle imat ćemo i ljude i fenomene. Stoga su gosti u našoj večerašnjoj emisiji hrvatski poduzetnik, hrvatski general, te hrvatski ministar, liječnik i humanista. Za početak, ne bi bilo loše da nam kažete nekoliko riječi, dakle da ih uputite kako nam u studiju, tako i našem gledateljstvu, ali samo nekoliko. U kakvoj poziciji, po vašem mišljenju, trenutno naša zemlja, je li u redu, je li u kurcu, te prijeti li joj ozbiljnija kriza zbog nestašice energenata, pada vrijednosti nacionalne valute, te globalne krize i generalno sve to skupa, jel? Pa molim vas da odgovorite redom kojim sam vas predstavila, evo, ajde, izvolite, ajde. Sa jednim tima. Hoj, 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 oj, oj, hoj, hoj, oj. Ba, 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 ba. A smatrate li da bi naša vlada trebala veću pozornost posvetiti gospodarsko-socijalnom dijalogu? Ba, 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 ba. Želite li, dragi
dragi gledatelji, i dalje biti u tijeku sa najznačajnijim aktualnostima. Želite i dalje pozorno pratiti sve što se događa u vašem okolištu i imati pravodobnu informaciju. Budite i ove sezone uz Pritvoreno. Kako vidite, gosti će i dalje biti na dosadašnjoj razini. Laku noć, Hrvatska. Hvala kolegici Klauferki, vjerujem da ćemo i ove sezone svi zajedno rado pratiti njezine uvijek interesantne emisije. A sada slijedi još jedna rado gledana emisija, 5 do 12 i kolegica Marijana Škrga. Dobro večer, štovani gledatelji. Po tko zna koji put u Hrvatskoj večeras će pred vašim očima na vašim malim ekranima u emisiji 5 do 12 jedna osoba izreći mi golu istinu. Pozdravljam mog večerašnjeg hosta, modnog Miša. Dobro večer. Glavni razlog što sam te pozvala u studiju su spekulacije. Potpuno netočna naklapanja da si gej. Možeš li reći o čemu se točno radi, kakvi ljudi šire te glasine, te otkud uopće takve priče? Pa ono, ni sam nisam svjesna kako je to moguće. Ja ono, ne mogu sebi doći, pa ono, nisam ja bilo ko ono. Pa ova torbica koju imam na sebi, ono, platio sam je 5000 kuna. Pa ja ništa ne uzimam ako ne stoji ono nekoliko tisuća kuna. Ja imam izniman ugled i ono, renome i prijateljica me na kavi ono, pita otkud te priče, a ja kažem da su to samo zlobni tračevi, jer ono, za dobrom kobilom se uvijek diže prašina, ne? S obzirom da je ovo pretežito politička emisija, možete li mi reći što mislite o aktualnoj situaciji u kojoj je naša zemlja? Pitala sam to i veće bezveznjake. Ja, baš vam hvala, srce ste. Pa mislim da nam je premijera ono baš ono cute, ne? Baš je ono slatki. Sviđa mi se i on, ono, i škvadrica oko njega, baš su ono, sweet. Pa mislim, ono, baš su slatki u pogledu gospodarskih i ono, socijalnih mjera koje poduzimaju. Meni su sjajni. Zahvaljujem na razgovoru. Laku noć, Hrvatska. Slijedi vijest o velikom hrvatskom izvoznom uspjehu. Kolega Zdeslav Mago. U eri primjedbi na račun hrvatskog gospodarstva, zbog njegove okrenutosti uvozu i nedovoljne aktivnosti na inozemnim tržištima, jako raduje informacija o podvigu koji taj negativni gospodarski trend okreće u korist naše zemlje. Naime, nalazimo se na mjestu ukrcaja značajnih količina pomoći Africi, a među artiklima koji se ukrcavaju prvi je put i jedan visoko sofisticirani hrvatski proizvod. O čemu se točno radi, reći će nam potpredsjednik Vlade za gospodarstvo i prodaju magle, Damir Popločanec. Radi se o tomu da u Afriku u pomoć mirovnim misijama UN-a, a i našim vojnikima, ali i tamošnjem pučanstvu, suočenom s katastrofalnim sušama. Izvozimo im prvu hrvatsku štrcaljku prirodno proizvedene vode, popularnu Suzanu, koja može natopiti svaki prostor, svaku parcelu iznimno kvalitetnim i zdravim hrvatskim suzama. Predlažem da pogledamo kako to izgleda. Mi smo jutro snimili Suzanu i moram priznati da je radila izvrsno. Pa evo, pogledajmo kako je to izgledalo u Maksimiru. Gospodine potpredsjedniče, možete li kazati što će hrvatsko gospodarstvo konkretno imati od ovoga? Vidimo da smo Suzanu uspjeli izvesti, no gdje je tu zarada, gdje je profit? Znate, jedan od naših krupnijih problema jest da sve gledamo kroz materijalnu zaradu. S druge strane, da ste zajedno sa mnom i vi proveli silne dane, tjedne, mjesece, a nažalost i godine sa Suzanom na sjednicama, uvjeren sam da ne biste postavljali takva pitanja, te da bi i vi bili sretni zbog njezina izvoza. Laku noć,
Hrvatska. Lijep i poučan prilog. Ne samo da smo vidjeli uspjeh, nego nam je i objašnjeno i zašto bi nas on trebao radovati. Bližimo se, eto, kraju emisije, a to je vrijeme za sport. Večeras mi je veliko zadovoljstvo u studiju pozdraviti iznimnog trenera, vrhunskog sportskog radnika, sjajnog stratega te nadasve uspješnog oca naše vrhunske atletičarke, gospodina Vlaška Jošića. Gospodine Jošić, vaša kći Vlanka postiže vrhunske sportske rezultate. Možete li kazati otkud taj izniman talent upravo kod nje? Taj talent koji ona neosporno posjeduje je posljedica moga rada i moga znanja i moje kreativnosti i moje energije, jer ona je takva isključivo zahvaljujući činjenici da je u rukama jednog vrhunskog stručnjaka poput mene. A kako objasniti njezinu spremnost da stalno obara nove rekorde? Pa radi se i o tome da sam ja izniman, te izvanredan psiholog, znam pripremiti natjecateljicu, pogoditi njene slabe točke i anulirati ih, da, te osnažiti ono u čemu je najjača. Vlanka je miljenica sviju nas. Možete li reći u čemu je ona najjača u stručnom atletskom pogledu? Najjača je u činjenici da za trenera ima vrhunskog stratega poput mene i to je odvaja od ostalih, čini je znatno boljom i kvalitetnijom od svih drugih pirsanih atletičarki. Premda smo planirali da ovaj razgovor bude znatno duži, ja ću vam se u ovome trenutku zahvaliti na gostovanju u našoj emisiji, jer ne samo da smo čuli u čemu je tajni recept Vlankina uspjeha, naravno u njezinu ocu, nego sam upravo dobio informaciju da je na ulazu u našu višekatnu potleušicu izbio incident. O čemu se točno radi, informirat će nas leteći reporter koji će nas izvijestiti sa lica mjesta. Točno, Orane, doletio sam u pravi čas da vidim kako policija odvodi vinovnike izgreda, a to je glasoviti bračni par Trgovac. Kako saznajemo, oni su pod prijetnjom pričanja svojih intimnih priča pokušali privoljeti čuvara na ulazu da ih pusti u našu zgradu, no kako je čuvar nagluh uspio razumjeti samo neke riječi, među kojima i riječi prijetnja, te je pozvao policiju koja upravo odvodi izgrednike. Naravno, za potrebe vaše omiljene emisije, staće načas s njihovim odvođenjem, a njih ćemo zapitati što ih je natjeralo na ovaj bezumni čin. Pa, prije svega želim reći da čin nije bezuman, nego moj i od mog dragog. Pa on, točno. I želi smo ući u vaš studio u času kad čitate vremensku prognozu i reći svim gledateljima kako je zaista vrijeme. Ne? Pa, kako je po vašem sudu? Pa mislimo da je vrijeme da konačno nastupimo i u središnjoj informativnoj emisiji. Teško je ne složiti se s ovim. Pa s ovom nadasve točnom konstatacijom zaključujem ovo javljanje. Laku noć, Hrvatska. A sada slijedi egzotičan putopisni prilog o branju šparoga na Elizejskim poljima. Jedan kupoprodajni pitao kolega Jadranku. Bi li ti spavala sa mnom za recimo 100.000 kuna? Pa znaš, kad razmislim bih, odgovara Jadranka, a za 50 kuna bili upitao ponovno. Jadranka će na to uvrijeđeno. Kako se usuđuješ? Što ti misliš, ko sam ja? To smo već utvrdili, sad se samo cjenjkamo, odgovori on. Kad je pala nafta, koliko je barel. Laku noć. Ispričavamo se što smo vam umjesto šparoga i Elizejskih polja servirali predsjednika i nama se, eto, dogodi pogreška. Primite našu ispriku u vidu Drage Balegović i njene 4 minute i 28 sekundi show biznisovskih vijesti. Dobro večer, dragi moji! Vaša draga je načula da onaj bogataš Ronald Runk hoće da se izbor za Miss Universe iduće godine održi u Hrvatskoj, jer bi to kao unaprijedilo naš turizam. Ono, moš si mislit,
ja vam pak ne kužim kakve veze imaju te štrkljave misice s našim morem i plažama, a da vam pravo kažem i nije me briga. Nego, ajmo mi poslušati djedu našu lakunoćnu pjesmu. Može? Staš ti pjevat gostini ti plastičnih figura u Međugorju? Saš čut nabijem te plastičnog na plastični. Ja sam Barbie boy, silikonski stroj, neroplastik je fantastik. U hollywoodskom svijetu ja volim gej planetu, solarinacija je još operacija. Come on, Nero, let's go party! Ja sam tva doli, show svijet me voli, u tom pinki svijetu volim gej brinetu. Ja sam uvijek tvoj, pinki Barbie boy, imaginacija moja kra... Što ovo muško pjeva? Come on, Nero, let's go party! He, da sam znao. Come on, Nero, let's go party! Ja sam Barbie boy, silikonski stroj, nedoplastik je fantastik. U tom piki svijetu ja ti volim gej brinetu, dodirni mi osmicu, daću ti ga u gubicu. Come on, Nero, let's go party! Nije mi jasno koju kremu za lice koristi predsjednik Ražnić da je u tim godinama tako dobro izgleda. Bili ste premijer proljepšao da postane predsjednik? I obrnuto. Ma, ajmo mi pitat njih osobno kaj imaju reći o tome, može? Vrijeme ti je da se makneš. Aha, pa da mi je čvakneš. A što ti hoćeš? Premijersku stolicu! Ako već sa trona moram sići ja. A moraš, jes da moraš. Fino će mi pasat premijerska stolica. Fino misliš, al ti to samo misliš. Predsjednik ću biti ja što god ekipa mislila. Neće uspjeti taj plan, previše si dvoličan. Hej, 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 hej! Spriječi ti me nećeš na putu do vrha. Fino misliš, al ti to samo misliš. Češ da predsjedniču kada postat ja. Hehe, sanjaj, samo o tom sanjaj. Iz premijerske stolice pričat ću viceve dok ne svistete. Ne, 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 i to ću reći, ne, ne. Držne, daj, držne, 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 mandat meni predaje. Damo da se oko toga vrti sve. U gluzno mjesto sjest i dobro se najest. Politika je naša, a grbača je vaša od uvijek. Yeah, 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 yeah. Laku noć, Hrvatska. Laku noć, Hrvatska. Kolegica Balegović je bila pravo osvježenje ove ponekad prepametne emisije. Hvala vam na pažnji i laku noć vam želi ekipa. Laku noć. Gledajte nas iduće srijede i laka vam noć. Dragi vjernici, donosim vam radosnu vijest. Svi oni kojima se možda povremeno dogodi da propuste emitiranje emisije Laku noć Hrvatska na televiziji radi molitve, od sada je mogu pogledati na intermailu i to hvala Bogu u cjelovitosti na adresi www.lakunoc.hr. Nije li to božanstveno? Laku noć, Hrvatska.